16. godinu zaredom i u Hrvatskoj se obilježava Europski tjedan borbe protiv raka vrata maternice. Mi u Hrvatskoj smo odabrali prvi dan u tom tjednu kao dan mimoza, to je naš nacionalni dan borbe protiv ove bolesti. No i ove godine u okolnostima pandemije, bez neposrednog kontakta s građanima, ali uz edukativne javne tribine i medijske nastupe u organizaciji Hrvatske lige protiv raka. Nastojimo doprijeti do ljudi, nastojimo doprijeti do žena i osvijestiti, pomoći im da osvijeste zapravo potrebu preventivnih pregleda. Upravo zbog toga što je i ovo silo raka još prisutno u našem okruženju. Dakle, sada govorimo o bolesti koja je udjela nekih 2% od svih drugih karcinoma. Na nekom svjetskom nivou je to prosječno 6,5%, dakle s te strane gledajući kotiramo dobro. S druge strane, mi i dalje smo 11. Po učestalosti ove bolesti u Europi koja broji 27 zemalja, prema tome svakako da imamo mjesta još za napredak. U Hrvatskoj na godinu od ove bolesti oboli oko 280 žena. Dakle, praktički to znači da skoro svaki dan se u Hrvatskoj detektira jedan novi slučaj, jel? A skoro svaki treći dan jedna žena podlegne toj bolesti. Prema tome, to je i dalje veliki tragičan gubitak za jednu bolest koja može biti izbjegnuta. I to preventivnim pregledima i besplatnim cijepljenjem protiv HPV-a za sve djevojčice i dječake 8. razreda osnovne škole. No odaziv na cijepljenje, kaže dr. Jandrić, je još uvijek slab. Hrvatska već ima nacionalnu strategiju cijepljenja koja je sada 6. godinu već na snazi. Nismo kao Velika Britanija koja ima 80% procijepljenost protiv HPV-a, ali opet negdje smo u razini procijepljenosti protiv COVID-a. Jedne i druge brojke bi trebali ići gore. Uz cijepljenje ključni su i redoviti ginekološki pregledi, zlatni je standard papa test. I zapravo bi žena inače jedanput godišnje trebala obaviti konsultaciju sa svojim ginekologom. Papa test se tipski počinje uzimati u razdoblju kada žena postane spolno aktivna, na nekim razmacima od godinu dana, koji ako su uzastopno uredna nalaza, taj interval može biti uz visoku sigurnost protegnuti na 3 godine. Nemojte zaboraviti poziv i apel liječnika i odazovite se na preventivne preglede i cijepljenje koje može spasiti život. Bilo na razini doma zdravlja, bilo u polikliničkom dijelu naše bolnice, mi smo uvijek na raspolaganju i za sekundarnu prevenciju što se tiče uzimanja papa testa, ali jednako tako i za svu dodatnu dijagnostiku kao što je kolposkopija i na koncu spektar cijeli jednog neinvazivnog pristupa u liječenju i praćenju takvih lezija koje još nisu postale karcinom. Da i ne postanu, ključno je, poručuju liječnici, živjeti zdravo i voditi računa o cjelovitom zdravlju vlastitog organizma.